Dobar dan. Ovo je streljivo topa, Gričkog topa, 76 mm, napravljeno od 100 grama baruta i brončane čakore, hvala vam, i inicijalne kapise. Sad ću pristupiti pregledu topa kako bi pucanj bio siguran u podne. Evo sad provjeravam. Iglu, udarnu iglu, ona je u redu. Dobro. Wow, nakon dugo vremena. Wow. Wow, nakon dugo vremena. Wow. Kakav je osjećaj? Divan. I miris baruta. Divan osjećaj. Evo sad ću pristupiti vađenju čakure. Evo, ljudi su zapljeskali, šta kažeš na to? Pa divno, opet se vratila tradicija u grad. Evo, to je to. To je to. Živjeli.